Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobro veče i dobrodošli. Pratite emisiju Dišpet u programu Mreže TV. Danas imamo nekoliko zanimljivih tema. Govorit ćemo o tajlandskom boksu, ultra trail, skokovi u vodu, veslanje i ženski rukomet. Naš prvi gost u studiju je Jure Gamulin, novi stari predsjednik Veslačkog saveza Dalmacije. Srdačan pozdrav i dobrodošli, Barba Jure, u studiju. Dobar dan i svim gledaocima pozdrav. Evo, sedmi mandat na čelu Veslačkog saveza Dalmacije, pa stvarno puno. Nemam šta drugo reći na početku. Od 1992. godine pa do danas, nazad 5 dana, bila je ponovno izborna skupština. 13 klubova od mogućih 14 koji imaju pravo glasa u Dalmaciji, svi su glasali jednoglasno i tražili da ostanem i dalje na čelu saveza, iako sam tražio od njih da se izabere neko mlađi. Doći im zamolili su za još jedan mandat. 73 godine nije to lako, s tim da ste od 82. čini mi se kao dužnosnik u hrvatskom veslanju, a skoro koliko 60 godina u veslanju, što kao sportaš, što kao sportski dužnosnik. 59 godina sam u veslanju, u gusara sam došao 57. na 58. godinu, do 76. sam bio aktivni veslač, reprezentativac, a 78. sam zadnji put nastupio za Hrvatski veslački klub Gusar. Od 78. počeo sam polako pomagati u Veslačkom savezu Dalmacije i ondašnje bivše države, jer je bilo sjedište u Splitu. 82. sam izabran za tajnika Veslačkog saveza Dalmacije, od 92. pa do danas predsjednik HVS, zapravo Veslačkog saveza Dalmacije, i od 96. godine po zakonu o športu osnovali smo Veslački savez Splitsko-dalmatinske županije i od tada sam predsjednik i ponovno izabran nazad 5 dana za idući 4 godine. Da, s tim da ste dosta napora, truda i ljubavi uložili u Veslački klub Jelsa, kako sad stvari stoje na Hvaru i sa jelšanskim veslanjem? 78. godine čim sam, zapravo 68. godine čim sam završio sa veslanjem, organizirao sam uz pomoć klubova Mornara i Gusara. Osnovao sam Veslački klub Jelsa. To su bili prvi donirani čamci. I Jelsa kao Veslački klub fenomenalno, mogu reći baš fenomenalno, radi i djeluje. Mislim da je to jedini klub na otoku Hvaru koji je organizirano radi, ima svog trenera. 365 dana je otvoren u godini, djeci na raspolaganje, ujutro od 6 sati, uvečer do 9 sati. Barba Jure, Veslački savez Dalmacije ima nekoliko svojih natjecanja, od najmlađih kategorija sve do seniora, postoje čak i neka veteranska događanja u čamcima. Veslački savez Dalmacije ima mini kup i kup natjecanja. Kup natjecanja se odvijaju za sve kategorije veslača, od kadeta do seniora. Dužina staze je 2000 metara, za mlađe kategorije 1000 metara i 500 metara, a minikup natjecanje to je upravo organizirano za najmlađe uzraste. Odvijaju se natjecanja na 500 metara, tu praktički one nove polaznike škole veslanja učimo prvim koracima i imamo tako 5 do 6 natjecanja u godini, koji što 5-6 kup natjecanja. Osim toga imamo i prvenstvo osnovnih škola koje se održavamo pred blagdan Svetog Dujma u oči organiziranja regate, međunarodne studentske veslačke regate, gdje sve učilište to organizira skupa sa Sveučilišnim športskim savezom, ali i mi smo od prvog dana suport toj organizaciji. Prvenstvo osnovnih škola se organizira za sve županije gdje postoji veslački klubovi u Dalmaciji, pa su nam se počeli pridruživati i veslački klubovi, odnosno škole van Dalmacije. Što sam još htio reći, postoji jedan klub iz Prozora, Rama, koji također ćete ga prigrliti i bit će sastavni dio svih vaših događanja.
Klub je iz Rame Prozor, odnosno on je osnovan u Prozoru, a sada je to veslački klub Rama iz Rame. Međunarodna suradnja koja je počela nazad 4 godine, znači Rama Vrlika, sredstva EU dobivene su oko 700.000 eura, što je ostalo pola u Rami, pola u Vrlici. I Rama se provala najprije natjecati gore u Zagrebu sa tim klubovima i tako dalje. Ima 2 godine da su se pojavili u Dalmaciji, jer smo s njima mi i surađivali. Ove godine smo organizirali prvu regatu u Rami, gdje su došli dalmatinski klubovi iz Dalmacije. I sada ćemo Ramu, na njihov zamolbu, primit ćemo u članstvo Veslačkog saveza Dalmacije i u članstvo Veslačkog saveza Županije Splitsko-Dalmatinske. Oni su već pokrenuli sve potrebne radnje kako bi se registrirali i bili udruga registrirana u Dalmaciji. I imat će tu i svoga predstavnika, u stvari nekoga će izabrati od naših veslačkih djelatnika da bude odgovorna osoba za njih i oni će se natjecati ravnopravno s nama i bodovat će se za kup, mini kup i kup Dalmacije. Kakav je interes za veslanje? Koliko radite intenzivno u školama, animirate djecu i je li to na tragu onih najslavnijih dana kad su 94. Poraska Franković i Ražo započeli sa osvojenim svjetskim prvenstvom u Indianapolisu, tu euru veslanja u Splitu? Upravo zadnju par godina počeli smo sistem pohađanja po školama, traženje djece da dolaze u klubove i tako dalje. Počeli smo većim intenzitetom ne samo u splitskim klubovima, nego u klubovima u cijeloj Dalmaciji. U cijeloj Dalmaciji tako smo i sada i osnovali pri savezu smo osnovali i komisiju za školsko veslanje, počet od Zadra pa do Dubrovnika i Vela Luke, gdje vjerujem da ćemo uspjeti. Iako je razumijevanje samih ravnatelja nije dovoljno da bi oni nešto posebno napravili. Ali mi ćemo biti uporni, radit ćemo na tome. Tražili smo od Hrvatskog veslačkog saveza, i već je bila rasprava na izvršnom odboru Hrvatskog veslačkog saveza, da preko Ministarstva prosvjete i športa da se veslanje uvrsti u školski šport i da se ponovno, što je nekada i bilo, veslanje, imamo i Hrvatsko veslačko prvenstvo u veslanju. Tim povodom smo poduzeli jednu radnju, a to je da smo ispred odluke Ministarstva prosvjete i športa u podršku Olimpijskog odbora, da ćemo i ove godine u 6. mjesec, ako ne daj Bože da se nešto nepredviđeno desi, organizirati ponovno prvenstvo osnovnih škola i to će biti u Jelsi negdje sredinom 6. mjeseca, bez obzira na pomoć Ministarstva prosvjete i športa. Barbajure, za ovaj put hvala, sasvim dovoljno i iscrpno. Čestitam na svim vašim godinama u veslanju, skoro 60, što kao natjecatelj, što kao veslački dužnosnik. Puno uspjeha i puno zdravlja u 7. mandatu kao predsjednik Veslačkog saveza Dalmacije. Hvala lijepa. Dragi gledatelji, ostanite Barbajure samo trenutak. U Splitu je svečano otvoreno Europsko prvenstvo u tajlandskom boksu Muay Thai, na kojem će do 29. ovog mjeseca nastupiti 300 boraca iz 25 zemalja svijeta. Organizator natjecanja je bivši hrvatski kickboksač i prvi pobjednik turnira K1 Grand Prix u Japanu 1993. godine, Branko Cikatić. Pa imali smo cijeli tim ljudi, ne mogu nikoga posebno izdvojiti, osim što je moja supruga non stop radila praktički 24 sata, a ja sam nisam mogao ni spavati, nisam imao vremena da ne spavati i želio da napraviti da bude otvorenje kako treba. Mislim da je otvorenje bilo pristojno, dostojanstveno i da je bilo ugodno za svima da gledaju to. Turnir je prvenstveno organiziran kao promocija zdravog života, ali i platforma putem koje se želi promicati borba protiv nasilja u društvu. Ljudi imaju malo predrasuda
neki su me iznenadili s obzirom na borilački, gledajući, pogledajmo na borilački sport. Jedin borilački sport, se radi se i duh i to se ovisi o treneru. Mislim da za treneri su najvažniji poslije obitelji, poslije škole, da je sport je najvažnija stvar. Pa makar i borilački sport. Ovo je borilački sport, ali naša parola je sportom protiv droge i nasilja. Cikatić je istaknuo i kako će ovo natjecanje biti ključno jer ga prati delegacija Međunarodnog olimpijskog odbora koja bi trebala utvrditi hoće li tajlandski boks konačno postati olimpijski sport. Naš proslavljeni borac i u zlatim bi godinama, nemamo sumnje u to, bez problema parirao bilo kojem od sudionika natjecanja. Pa ja treniram gotovo svaki dan, sad spremam jednu ekipu za Japan koja će imati tamo nastupe i tako da evo ovih 20 dana nisam uopće trenirao, to mogu sjetiti, sigurno sam dobio par kilograma jer nisam zaposlao sam trening zbog ovih obaveza organizacije. Otvaranju je trebao nazočiti general Ante Gotovina, ali su se ispriječile obveze. Ja bih želio prenijeti još pozdrave i želje da bude sve kako treba general Ante Gotovina koji je naš počasni predsjednik. On nažalost nije mogao doći jer je otputovao na Maltu zbog posla. Obaveza, u svakom slučaju je poručio svima da želi svima fair i dobru borbu i neka bolji pobjed. Sljedećih 7 dana sportaši iz 25 zemalja svijeta borit će se u ovom ringu iza mene. Osim Modrica i pokoje poslije Kotine, sigurno će u svijet odnijeti i izvrsne i lijepe uspomene iz Splita. Pa evo ja čestitam Splitu što je dobio ovu organizaciju, a evo mi se i veselimo iz Ministarstva turizma i nadamo se da će ovakve manifestacije pridonijeti što boljem upoznavanju Splita kao grada i dolaska, evo i nadam se da će gosti koji su vam već sad došli na ovo prvenstvo uživati u ljepotama grada i da će sa lijepim uspomenama otići iz Splita. Eliminacijske borbe su upravo u tijeku, a za sve ljubitelje ovog sporta ulaz u dvoranu će biti besplatan i to do sljedećeg vikenda kada započinje polufinale i finale, te će cijene karata iznositi simboličnih 30 kuna. Dio od ulaznica će se uplatiti u Fond protiv nasilja i droge, čije je skoro osnivanje najavio Cikatić. Nakon tajlandskog boksa Ultra Trail, više od 300 natjecatelja iz 31 zemlje sudjelovalo je na prvom Dalmacije Ultra Trailu. Za natjecateljima, među kojima su bile neka svjetski poznata imena, je 165 km trčanja i hodanja u 48 sati. Nakon 48 sati trčanja i hodanja po najljepšim krajolicima Dalmacije, okončena je prva Dalmacija Ultra Trail utrka. Oko 300 natjecatelja iz 31 zemlje svijeta u dva dana prešlo više od 350 km u ukupno 4 utrke. Najduža ona od 165 km startala je u petak iz Omiša, baš kao i ona Kliška u dužini od 110 km. U subotu su započele dvije nešto kraće utrke, Baškovođanska u dužini od 60 i Dugoradska od 20 km. Prva godina svi smo više nego zadovoljni i natjecatelji, s obzirom da Dalmacija ima dosta težak teren, svi to znaju, za trčanje, za kretanje. Mi smo izabrali koliko toliko lakše staze. Ona je i ovakva, sigurno je malo terenski teža od drugih. Pobjednik utrke na 110 km je Poljičanin Duja Lekiš Crv. Najbolji na 100 milja Dalmacije 2016. je Slovenac Toni Vencelj. Ne mogu još doći, ono, pod ovim sam stvarno. Teška je bila utrka, sve je bilo sklitsko, puno rose, noć je slabo, ono, se vidi, noć je teže i trčati i sve, a ne znam, evo, stvarno nagrada za trud od treninga i svega i isplatilo se. Eto. Malo me iznenadila staza na nekim dionicama veoma teška, a inače na nekim i veoma brza, tako da bilo je svega. Ono što očekujemo obično na ovakvim stazama. Na cilju Omiš stigla je prva dama utrke na 100 milja, legendarna Francesca Kanepa, kao četvrta u ukupnom poretku. I like a lot Croatian races. Jako mi se sviđaju hrvatske utrke. Jako ste dobri u organizaciji. Tijekom cijele utrke sam razmišljala kako je ovo zapravo prva vaša utrka. I uistinu je savršeno organizirana. And it was really perfect.
Do cilja su dotrčali pobjednici sprinterske kategorije. Na 20 km koja je u subotu u 13 sati krenula iz centra Dugog Rata. To su Ivan Blajić s vremenom od 2 sata 6 minuta i 2 sekunde, te novozelanđanka Angela Waters s vremenom od 2 sata 17 minuta i 59 sekunda. Osim promicanja sporta, glavni cilj ove utrke je turistička promidžba kroz ljepote dalmatinskog krajolika. Pa ono, po nama možda što je najvažnije, veliku stvar za cijelo ovo naše područje, u biti zbog čega ne radimo, promocija naše kraje u kojeg svi volimo, u kojeg smo svi zaljubljeni. Jer u biti većina ljudi koji se bavi ovim organiziranjem ovakvih utrka, to radi na volonterskoj bazi, a sve zbog promocije svoga kraja, da se to naše sve te ljepote pokažu svijetu. Dalmacija Ultra Trail tako je u 4 dužinske kategorije trkačima povezala mnoge gradove i općine poput Omiša, Dugog Rata, Podstrane, Splita, Solina, Kaštela, Klisa, Zadvarja, Baške Vode, Brela i Planinama, Kozjakom, Mosorom, Biokovom te Omiškom Dinarom. Skokovi u vodu nisu samo zabava, već i olimpijski sport. Prepoznato je to u našoj zemlji, u čemu prednjači Zadar. Ali Split ima svoj klub koji unatoč poteškoćama postojano raste. Klub skokova u vodu Dupin nalazi se na splitskim poljudskim bazenima. Iako postoji već dugi niz godina, još uvijek nije potakao veliki interes Splićana za ovaj olimpijski sport. Pa interes je već godinama nekih 20-ak članova koji se sa s vremenom na vrijeme malo mijenjaju. Srednja škola, fakulteti, zahtjevnije. Nažalost, naši termini nisu baš oni večernji, slobodni da bi mogli to pratiti. Borimo se s time, ali nikako na zelenu granu. Na pitanje zašto bi roditelji trebali svoju djecu upisati u ovaj sport, trener odgovara. Najljepši sport na svijetu. Sport gdje pored vode, znači nema klasičnog plivanja od ruba do ruba, pored znači, vode u gimnastici, trening na suho gdje radimo parternu gimnastiku, razgibavanje, trening na trampolinu, što je obavezno, balet, akrobatika i na kraju sami ti skokovi koji su produkt tih treninga široko, raznoliko. Nema dana kad je trening isti. Muški polaznici su nam lako objasnili zašto vole ovaj sport. Trening mi se najviše sviđa i lako skakanje po bazenu, trampolini, dvorana. A zbog adrenalina i zabavanje, i, ne znam, dobro društvo. Karmela je među 4 najbolje skakačice države u svom uzrastu, a s nama je podijelila skokove koje je savladala. Uzvratni naglav, uzvratni salto, naprij naglav, salto i po, povratni naglav, povratni salto, nazad naglav i nazad naglav s povratom. Sport je ovo u kojem se mnogo putuje po etabliranim europskim natjecanjima. Natjecanja su po Europi. Praktički u Hrvatskoj imamo zimsko i ljetno prvenstvo Hrvatske, ostalo je sve. Hrvatska, Austrija, Italija, napravili smo Alpe Adriju koje imamo 4 natjecanja, međunarodna 4 natjecanja Alpe Adrije, što je našoj djeci donilo ogroman napredak. U Trstu, u Austriji, točno u Gracu, u Zagrebu, u Zadru, idemo ponekad u Rijeku. Na pitanje što je potrebno za bavljenje ovim sportom, trener Bajamić jednostavno odgovara. Za nas kupače, šlape, šugaman, nažalost članarina. Zato ako tražite sport za svoje dijete, razmislite i o skokovima u vodu. Prednost je među ostalima upravo i manjak većeg interesa, što znači i manjak konkurencije, a tko zna, možda će upravo vaše dijete Hrvatskoj donijeti prvu olimpijsku medalju u ovom sportu.
Poštovani gledatelji, za sam kraj naše emisije ugostili smo Dijanu Jelasku, proslavljenu splitsku hrvatsku rukometašicu koja se vraća na parket. Srdačan pozdrav i dobrodošla, Dijana. Hvala lijepa. Evo, koliko je već ima 2 mjeseca da je Dijana preuzela funkciju predsjednice ženskog akademskog rukometnog kluba Split, kluba duge tradicije i sjajnih rezultata. Veteranke koje to imaju u malom prstu nekako zaočekivati je da pruže ruku klubu i curama koje žele trenirati. To želiš kazati? Kako to da su se bakice spustile na teren, je tako? To je fascinantno stvar. Očekujem kompliment. To je fascinantno, čestitam. To znači praktički da imamo problem. Da imamo apsolutno i rukomet i klub, općenito rukomet u cijeloj Hrvatskoj, da imamo problem čim se veteranke moraju spustiti na teren i biti uz to još i dobre na terenu. Da pojasnim. Znači, Dijana Jelaska vraća se među igračice, među ovu dičicu u ženskom akademskom rukometnom klubu, trenira najbolje na terenu, zabija neke golove. Znači, koliko ima da si se ostavila rukometa? Wow, pa 15 godina. I nakon 15 godina pomaže u voljenom klubu tako što igra sa 45 godina. Nisam htio spomenuti te godine, ali oprosti, ne izgledaš kao da ti je toliko godina. To sam čekala. Što se dogodilo? Što se događa u klubu? Klub je drugoligaš, ima mladog trenera, ima puno ambicija da samo te mlade odgaje i naprave njih kvalitetne ljude igrače. Tako je. Prije dva mjeseca sam preuzela funkciju predsjednika rukometnog kluba Split. I počinjemo od početka. Znači, s tim da se moramo aktivirati, moram priznati da moram kreći stanje, da se da je 15 igračica praktički od prošle godine otišlo iz kluba, koje su igrale seniorsku ligu. Smjena predsjednika, smjena kompletne uprave, to znači da počinjemo praktički iz početka. Naš plan nove uprave, između koje su Bučan Ivana, gospodin Paško Viđak, Ivan Perković i Romina Krstulović Meneghello. Naš plan je da u 4-5 godina ulažemo samo u djecu. Praktički da se vrati, da se počne da bude onako kako smo mi odrasli. Sa Igorom Razmilovićem, kao trenerom i tako dalje. Znači, ovu ligu, seniorsku ligu ćemo odigrati. Ostaćemo u lizi, ja se nadam, moramo. To je druga liga. To je druga liga, tako je. A sve, sa svim forcama ćemo sve napraviti da ulažemo u djecu. Mi moram se pohvaliti da mi imamo djevojčice A, koje igraju, koje se natječu i koje su prvakinje Hrvatske i prvakinje županijske lige. I to je jedan veliki, mislim, to je u biti srce kluba u koje mi želimo ulagati. Njih novih treba ostaviti da one tu odrastu, da se razviju, da ne pobjegnu, da se da putuju, ne zaustave. Da putuju. Naprimjer, ta djeca nisu nigdje bila. Ja se sjećam kad smo mi počinjeli trenirati sa 14-15 godina sa Igorom, famoznim Mrvom Igorom Razmilovićem. Jel? Mi smo putovali svugdje. Znači, od Temerina radile su se razmjene. Jeli? U Temerinu svake godine bi išle u Temerin. Roditelji nisu morali izdvajati pare da bi djeca putovala. E, to je naša bit. Znači, da djeca rastu u jednom sportskom okruženju, zdravom okruženju, da zavole taj rukomet uz pravi rad i putovanja. Škola rukometa, rekli smo od početka, gdje se sve curice mogu javiti, od koliko godina, gdje su svi ti mali centri, gdje ćete ih naučiti projekt? Surađujemo sa školama gdje se odvijaju i treninzi. To su škola Mejašin, Ravne njive, Lučac i Visoka. I uvijek se može javiti se naravno u klub gdje se odvijaju isto tako i treninzi. To je kraj pizzerije Duje. To je kraj pizzerije Duje, tako je. Dobro, koji uzrast je najbolje pozvati? Dođite i počnite. Znači, to je 7, 8 godina, 9, 10, koliko? Pa od 10 godina. Mislim da ne treba stvarno ranije krenuti u... Ja sam, na primjer, krenula sa 14, počela sam trenirati sa 13-14 godina. Pre rano počet, ne znam, nisam baš sigurna. Što možemo očekivati od Žark Splita u ovoj sezoni? Kako će to izgledati sa Dijanom Jelaskom na terenu? Bože, bilo bi najbolje da se uopće ne moram više skiniti na teren, sići na teren, ali to su cure, ja im se stvarno divim. To su curice od 15-16 godina koje su se prvi put našle da igraju ligu, da su u ekipi. Jel? I naravno da je to za njih
wow i da se i pripadnu i da sve to iskustvo prije kad smo mi trebali ući u prvu ligu, išla jedna selekcija. Ona jedva si čeka, jo, samo naporno si trenira da bi ušao u prvu ligu. Danas ne, one su odjedan put bačene, s obzirom na situaciju da je otišlo 15 igrača, i odjedan put su bačene da su prva ekipa. Ja? I koliko god izvana to izgledalo da je to lako, vjerujte mi, to na terenu, apsolutno, pogotovo za njihove glave, jeli, jednostavno nije lako. I za njihovo neiskustvo. Ali dobro, čeliće se. Ja? Imate jednog mladog trenera, koliko znam. Tako, imamo Ivana Mlačića koji radi sa svim uzrastima. Izvanredan. Mi smo jedna familija, nazovimo to tako. Uprava u kojemu nema ovije predsjednika, ovije tajnika, nego svi zajedno sa Barbapaškom Viđakon koji je izvanredan i prijatelj i izvanredan čovjek koji zajedno s nama pokušava od početka oformiti i prihvatili smo svi naš plan, a taj plan je da ulažemo samo u dicu. I to je plan u 4-5 godina. To ne može ići na brzinu. Ništa ne može ići na brzinu. Je li vam treba puno novaca sad u ovoj fazi da preživite godinu? Uvijek je puno. Šta više, to bolje. Nisu to velike pare, da se razumimo. Može se. Mi imamo jednu formulu, jedan način kako da nađemo pare. Danas na tržištu je jako teško naći velikog sponzora. Međutim, mi ćemo ići sa puno malih sponzora i na takav način probat zatvoriti troškove, mjesečne troškove i naravno za sve turnire koji nas čekaju na koje će do djeca ići. Spomenuli smo nekoliko navrata da se klub zove ženski akademski rukometni klub. Što znači to akademski? Što je to dobro? Suradnja sa sveučilištem, na koji način? Amaterizam? Što? To su prošle godine je došlo do tog Potpisivanja ugovora. Sigurno da je dobro, ne, da na tamu se još puno više treba raditi, jeli? A svaka suradnja je dobra, jel? Da se privlači više ljudi, da imamo, kako bih rekla, šta više ljudi oko rukometa sa znanjem, to bolje. Teško je danas govoriti o tome s obzirom kad se vratimo u neka prošla vremena kako je to prije izgledalo. Nije samo rukomet ženski u pitanju, nemamo ni ženski rukomet, ni vaterpolo nam nije baš na razini na koju bismo željeli, a da ne govorimo o odbojci. Kreće od države, kreće od glave. Prije to fale financije i to je to. Odnosno da se ulaže, da se napravi selekcija sportova jer je inflacija, kako se kaže, klubova, da se selekciraju po godinama, možda po godinama. Da država više ulaže, kao što je ovaj mađarski plan pro ulaganja u sport, a to je da se djevojčice i amaterski sve do nekih 18 godina do profesionalizma ulaže država, a nakon toga, kao što je bilo u bivšoj Jugoslaviji, da svi sponzori koji ulažu u sport, da im se oduzme, recimo, da im se pomogne, da se oduzme od poreza na dobit. Znači, svak mora imati nekakvu korist da bi uložio pare. I to je tako, i to mora biti tako, nikako drugačije. Dijana, kad vas možemo gledat rukometašice i tebe s njima kao jednu iskusnu šinjorinu na parketu gripa? Kad je sljedeća utakmica? Sljedeću utakmicu u subotu igramo ili u nedjelju, ovisno u Dubrovniku. A sljedeća, mislim da igramo protiv, jednu pauziramo i onda ne znam tačno, mislim da su Kaštele ili ne znam sad točno koje dođe. Pa pratite, dragi gledatelji. Pratite, dragi gledatelji. Hvala Dijana Jelavska, presjednica ženskog akademskog rukometnog kluba Split i aktivna igračica, pa simpatično sve to zvuči, puno uspjeha i vama u radu. Evo imali smo Barbajuru Gamulina u početku emisije koji je u sportu 60 godina. Toliko uspješnih godina želim i tebi. Hvala najljepše. Hvala i našim gledateljima. Završena emisija Dišpet u programu Mreže TV. Mi smo opet s vama za 7 dana. Do tada srdačan pozdrav i naravno doviđenja.